Došli na, uvjeren sam, jednu od najboljih, ali intimno sam siguran da će biti i najbolja Terezijana do sada ikada. Po svemu onome što smo do sada napravili, vjerujem da će to doista biti tako i vjerujem da ćete imati priliku u to se usvjedočiti i tijekom večerašnje večeri. Posebni pozdravi naravno idu mom kolegi saborskom zastupniku, gospodinu Totgergeliju. Naravno, posebni pozdrav idu našim dragim gostima, od kojih iskreno očekujem jako, jako puno. Dakle, posebno zato što su oni danas predstavnici Ministarstva turizma, gospodina Igora Radića, savjetnika, posebnog savjetnika ministrice turizma Nikoline Brnjac, koja se nažalost ispričala zbog toga što se ne nalazi u Hrvatskoj, ali posebni pozdravi idu naravno i državnoj tajnici Sandri Herman, državnoj tajnici za razvoj kontinentalnog turizma. Nadam se da sad zato shvaćate zašto smatram da će oni biti jako, jako nam bitni u sljedećih nekoliko mjeseci. Sandra, dobrodošla u Bjelovar, drago mi je što te možemo ovdje ugostiti. Intimno želim da i otvoriš ovu Terezijanu, jer doista Ministarstvo turizma je ono koje nam je jako, jako važno, s kojim jako uspješno surađujemo. Pozdravite nam naravno i Nikolinu Brnjac i nadam se doista da ćemo imati još uspješniju suradnju u skoroj nam budućnosti. Hvala vam još jednom što ste došli. Naravno, dalje pozdravi idu i našem županu sa suprugom, naravno predsjedniku gradskog vijeća grada Bjelovara, isto tako i gospodinu zamjeniku veleposlanika, gospodina Milana, njegove ekscelencije. Isto tako, naravno, za kraj ostavio sam dragu nam direktoricu turističke zajednice, mog zamjenika Igora Brajdića. Moram reći, nikad se ne treba kititi tuđim perjem, jako malo znam o ovoj Terezijani, jedino što znam i što je najbitnije, što trebam znati da će biti najuspješnija do sad, a upravo Ana sa svojim zalaganjem, Igor kao moja produžena desna ruka, napravili su sve ovo što ćete, vjerujem, večeras vidjeti, dakle, to će biti sjajna Terezijana. Političari uvijek vole pozdravljati sebe na početku, a na kraju, nimalo važne, ja ću spomenuti nekoliko naših sponzora. Naime, grad Bjelovar je izdvojio 700.000 kuna otprilike za Terezijanu, ali cijenimo i svaku kunu koja nam je došla izvana, jer to su po prvi put ozbiljnije investicije poduzetnika u našu Terezijanu i zato posebno zahvaljujem tvrtkama Primi i Kudumi, koje vidimo ovdje danas večeras prisutne. To su naši poznati bjelovarski poduzetnici, ali posebno mi je zadovoljstvo što ovdje mogu pozdraviti i predstavnike jedne firme koja je poznata u Hrvatskoj, nešto će, nadam se da će biti više poznatija i u gradu Bjelovaru, to su predstavnici tvrtke Frank, gospođa Romina, direktorica, ali isto tako glavom i bradom, osobno ovdje je naš prijatelj, vjerujem buduće ćemo ga češće vidjeti u gradu Bjelovaru, mi se tome nadamo, gospodin Ivar Nartuković, vlasnik tvrtke Frank. Dobrodošli i vi u grad Bjelovar na našu Terezijanu. Naravno, pozdravljam i sve vas ostale ovdje nazočne i prisutne na ovoj sjajnoj manifestaciji. Kao što ste mogli vidjeti ulaskom u ove prostorije, nije slučajno zašto smo odabrali muzej. Terezijana je godinama se tražila, godinama je lutala, išli smo, isprobavali, eksperimentirali, međutim, upravo zajedničkom suradnjom grada Bjelovara i turističke zajednice došli smo do jedne, rekao bih, čarobne formule kojom ćemo sigurno ići i u budućnosti, koja je podigla u zadnjih nekoliko godina Terezijanu na jednu manifestaciju koja je došla praktički na neki način i pod oko i predsjednika i premijera, ali isto tako i resornog nam Ministarstva turizma. Ministarstvo turizma, kao što ste čuli, zajedno sa predsjednikom Republike Hrvatske, pokrovitelj su ovogodišnje Terezijane, to je prvi put u povijesti. Dakle, Terezijana traje 20 i nešto godina, ali prvi put imamo i priznanje, veliko priznanje od dakle, izvršne vlasti u Zagrebu, da je Terezijana postala doista ozbiljna manifestacija. Zašto muzej? Upravo zato što težimo jednom urbanom štihu Terezijane, jednom kulturnom identitetu, povezanom sa tradicijom, i to je ono što će Terezijana
činiti u budućnosti. Vjerujem da ćete danas uživati i u onom dijelu koji smo pripremili za ovogodišnji program, to je Simfonijski orkestar, Puhački orkestar, Oružni snaga Republike Hrvatske sa isto tako i pjevačkim ansamblom, ali naravno predvođeno Lidijom Horvat-Dunjkom, našom poznatom opernom pjevačicom. Mislim da je to jedan smjer u kojem Terezijana treba ići i da je direktorica turističke zajednice uspjela sa svojim timom upravo to i postići. Dragi gosti, želim vam da se ugodno osjećate u gradu Bjelovaru. Dragi prijatelji, dobrodošli na još jednu Terezijanu. Dobrodošli nam u grad Bjelovar, u najljepšu carsku priču kontinentalne Hrvatske. To je naš slogan, s tim ću završiti. I dragi Natalija, dragi Igore, nadam se ćete pronijeti dobre glasove o našoj Terezijani, a nadam se da će se Terezijana u buduće širiti na neke druge lokacije kao što su to Bjelovarske Toplice. Hvala vam lijepo i još jednom uživajte u našoj Terezijani. Dario, državna tajnice, savjetniče, izaslaniče veleposlanika, župane, zamjeniče gradonačelnika, predsjedniče gradskog vijeća, svi vi koji ste danas ovdje, svi vi koji predstavljate i one koji će možda nastupati na ovoj ovogodišnjoj Terezijani, svi vi koji dajete doprinos da Terezijana bude još bolja, još ljepša, još da duže traje svake godine i da bude stvarno odraz onoga što želimo u ovom kontinentalnom dijelu, a to je da i mi razvijamo turističke događaje i da razvijamo turizam na ovim prostorima. Svima vama sve ja želim pozdraviti u ime predsjednika Hrvatskog sabora Gordana Jandrokovića i svoje osobno ime. Ovo je turistička gospodarska atrakcija, ali ima naziv Terezijana po Mariji Tereziji. I možda grad Bjelovar najviše i treba, kroz povijest gledano, upravo zahvaliti Mariji Tereziji da postoji ovakav grad na ovakvom mjestu, jer da nje nije bilo i da nije prije 270 godina donijela odluku o osnivanju grada, nikad ovako lijepog grada na ovakvom mjestu ne bi ni bilo. Pa čitajući malo što je i kako je carica radila, puno je doprinijela kroz razne reforme i školstva i vojne krajine, ali i gospodarske, da bi ovaj prostor kroz evo ovih 270 godina na kraju došao u ovu fazu gdje smo danas. Da to bude jedan najljepši i najveći grad u našoj županiji, to je sigurno, ne možemo reći da je neki drugi možda i ljepši kad je ovo najveći i središte županije, ali isto tako da tu razvijamo turizam i da pokrećemo ljude da ostanu ovdje živjeti, da i dalje dolaze tu, jer mi kao turistička zemlja na moru sve to puno lakše napravimo nego ovdje. Ali na kontinentu treba se potruditi tri puta više odraditi da bi nešto turistički dobro bilo tu. I zato svima vama koji puno ulažete u ovakve manifestacije na našem području, u Terezijanu, čestitam na svemu što radite. A još kad sam čitao malo o Mariji Tereziji, kaže da je ona bila osoba koja u 40 godina svojeg vladanja znala odabrati dobre savjetnike i znala u pravom trenutku odabrati prave savjete. E pa ja onda evo našim dečkima koji vode grad Bjelovar i Bjelovarsko-Bilogorsku županiju upravo na kraju želim poželiti da i oni uvijek znadu odabrati prave savjetnike i da uvijek znadu poslušati prave savjete na dobrobit svih građana grada Bjelovara, ali i Bjelovarsko-Bilogorske županije. Hvala vam.